To mi je jedan veliki isto poticaj da se smršaviti. Oženio sam se, izgradio sam kuću, posao, ovo ono i to sve skupa stoji. Ali mislim da bi ovo bilo najveće postignuće. Da smršavim na te određene kilaže. Nevene, cijelo vrijeme sjediš. Da. Ne možeš niti stajati više na nogama. Pa, ne mogu. Mislim, mogu, ali ne mogu duže vrijeme. Braće mogu hodati. Ne mogu više niti sjediti dugo, ne mogu niti hodati dugo, ne mogu niti... niti stajati dugo, tako da ono... Ja gledam tu ljude, dolaze sa 120 kila, pa to su za mene pice. Evo kada ono... Ali, ono, ja sad kad dođem tu, sad sigurno znam 200 i kusu. Imam jako puno za skinuti. Nije mi lako. Uopće. Ne mogu to više. Možeš na vagu. Kila. 240,2. Sino isto više. Dug put prema dola. Tebe je bolno gledati. A ne mogu uopće zamisliti kako ti je. Ja znam, meni trebate osjetiti.